Studenti Fakulteta zdravstvenih studija Univerziteta u Sarajevu su se upoznali sa novim trendovima i tehnologijama u medicini. Studenti Fakulteta zdravstvenih studija Univerziteta u Sarajevu u cilju stjecanja dodatnih praktičnih znanja i kompetencija organizirali su studentsku posjetu jednoj od poliklinika u Sarajevu. Prema riječima doktora Milana Gluhovića, ovakve posjete doprinose dodatnoj edukaciji studenata. Drago da imamo posjetu kako od studenata, tako i od studenata zdravstvene njege, fizikalne terapije, tako i od studenata medicine i drugih ljekara, jer mislim da je veoma dobro da jedni za druge znamo, da znamo šta je moguće od dijagnostike dobiti u našim kako javnim, tako i privatnim zdravstvenim ustanovama. Studenti su imali priliku da se upoznaju sa opremom, ali i načinima pružanja kompletne zdravstvene usluge od prevencije i dijagnostike do liječenja. I danas smo imali priliku da posjetimo polikliniku Srce Sarajeva. Ono što je vrlo interesantno, imali smo danas priliku da vidimo raznorazne instrumente, od elektroencefalograma pa sve do ultrazvuka. I naravno vidjeli smo i sobu za intervenciju, što me je zaista impresioniralo, i naravno taj postupak kako se pristupa pacijentima. Ovdje nije bit samo taj biomedicinski aspekt na liječenje pacijenata, već je i velik fokus je stavljen na holistički pristup. Ne samo da gledamo organ kao organ, već da liječimo pacijenta u cjelini. Velika mi je čast što sam danas imala priliku da dođem u polikliniku Srce Sarajevo i da vidim koliko lijepih i kvalitetnih stvari nudi ova poliklinika sa najsavremenijom opremom i sa doktorom koji ima ogromno znanje. Mnogo je važno da kroz ovakve studijske posjete imamo priliku da se upoznamo sa savremenom opremom, te smatram da će znanje iz prakse pomoći mi u mom daljem studiranju. Kroz ovu posjetu studenti Fakulteta zdravstvenih studija Univerziteta u Sarajevu se upoznaju sa novim trendovima i tehnologijama. Studenti najavljuju i nove posjete u bliskoj budućnosti, a sve u cilju stručne prakse.